Rovinski studio Tumpić prenc osvojio je početkom ovog mjeseca prestižne nagrade za dizajn u Berlinu i Londonu i više nego dovoljan razlog za uvrštavanje u našu rubriku Istra Plus. Na svečanoj dodjeli prestižnih nagrada na području dizajna Red Dot, održanoj prvog studenog u raskošnom prostoru Berlinskog koncerthausa, rovinski studio Tumpić Prenz odnio je trofej za i dizajn boce istarskog maslinovog ulja Latini. Nedugo zatim, četvrtog studenog, za vrijeme trajanja jednog od najvećih svjetskih turističkih sajmova na svijetu World Travel Marketa, kreativni je studiju s partnere, studiju za digitalnu stvarnost Delta Reality, okrunjen zlatnom nagradom za projekt Kuća vještice Mare u Svetvinčentu na International Travel and Tourism Awards 2019. a u kategoriji najinovativnije upotrebe tehnologije. Studio čine Trojac Anselmo Tumpić, Sara Prenc Opačić i Anton Licul Grk Ove su nagrade odličan pokazatelj kako hrvatske tvrtke stvaraju projekte koji mogu ne samo konkurirati svjetskoj pozornici, već biti i pobjednici. To smo dokazali u Berlinu i Londonu, na čemu smo veoma zahvalni struci koja je prepoznala naš rad. Ovo je potvrda da idemo u dobrom smjeru, da smo inovativni, kreativni i prije svega odličan tim, izjavio Anselmo Tumpić, direktor i suosnivač Rovinskog studija. Ja uvijek ovaj kažem da na našem, naš, naš posao je zanimljiv zato što uh, svaki dan je kao da je prvi dan na poslu, ne? znači ima tu uz, uz, uzbuđenje, ali ima tu dvosiklimač, znači pr, kao da si prvi dan na poslu, ne? zato nikad ne znaš šta će biti potpuno novo, znači zanimljivo je, ali nekad zna biti i, i, i naporno jer, jer opet uh, stalno biti svaki dan, prvi dan na poslu, opet ima neke svoje pozitivne i negativne strane, ali je, ajde recimo da je zanimljivo zato što nikad ne znaš šta te taj dan čeka na poslu koji će biti zadatak i tako dalje, ne? Više o rovinskim dizajnerima donosimo u našoj idućoj rovinskoj kronici u nedjelju 17. studenog u 19. sati.